ovdje je riječ o predstavljanju naše, dijelom naše liste za Gornji grad. Problemi Gornjeg grada su vrlo, vrlo složeni. Prvo je prometni problem je što kompletan promet sa juga za sjeverni dio grada prolazi preko Gornjeg grada, što doista nema nikakvog smisla, a i radi veliku štetu, što vibracijama po pločicama, po cesti koja je u ovim starim kockama, stvara vibracije, što u stanovima uznemirava stanovnike, a isto tako i praktički oštećuje i same te vibracije oštećuju i onako već prilično oštećene zgrade na Gornjem gradu. Dakle, naše mišljenje je da promet treba prema Gornjem gradu i iz juga grada ograničiti na način da pravo pristupa Gornjem gradu automobilima za sada, dok ne napravimo jednu pravu strategiju, prometnu strategiju, imaju samo stanovnici Gornjeg grada i naravno vlada i sabor. Svi drugi imaju druge puteve kojima bi trebali ići prema sjevernom dijelu grada. To je nešto što bi trebalo napraviti odmah i to ne zahtjeva neku veliku studiju, a pravu studiju, prometnu studiju za sređivanje stanja u Donjem i Gornjem gradu kada je riječ o prometu će se napraviti u suradnji sa prometnim fakultetom odmah nakon što se dobije vlast. Na Gornjem gradu mogu se napraviti na drugi način, a ne ovakvim vizualnim barikadama gdje praktički jedan od najljepših trgova u Zagrebu je zabranjen je pristup. Dakle, ovo nije bilo ni u vrijeme rata kada sam ja bila tu u Banskim dvorima. Prema tome, mislim da to treba maknuti. Već sam počela govoriti o turističkim sadržajima kojih je Gornji grad pun. Sve palače koje su trenutno na Gornjem gradu ili su djelomično uređene ili su kompletno uređene poput dverca, ali su zatvorene za javnost. To treba otvoriti. Dakle, kad postane gradonačelnica, otvorit ću palaču dverca za javnost, a ne samo za protokole i prijeme, već za građane koji će moći dolaziti u dverce i pogledati i upoznati se sa svim onim tradicijskim interijerom ovog dijela grada. Isto